Bardan dobro došli. Sa vama je vaš domaćin, to jest ja. Njiha! Hoće neki izmjenu izbornog zakona da ukinu krađu na biralistima i u izbornim komisijama. Traže nezavisne predsjednike izbornih komisija. Smeta im viša glasački listića u kutijama. Ljute se što brojači glasova mogu manipulisati listićima kako im se prohtije, bez kontrole i sankcije. Htjeli bi video nadzor biralista i nezavisne posmatrače koji nisu i kebane? Ma moje smislit, šta su se ti neprijatelji krda dosjeti? Srećom, moji mili predsjednici su ukrenuli u sveobuhvatnu akciju da spriječe ovakav opasan scenariju za svoju faraonsku vladavinu. Uspješno smo skrenuli temu izbornog zakona na zastupljenost predstavnika Krda. Naravno, tu nema dogovora. A onda ni zakonskih promjena. Plan je sjajan. Važno je držati napetost o zastupljenosti Krda dok istaknu rokovi za izmjene izbornog zakona. Onda kreće akcija za novi mandat. Divno. Jedva čekam te bugarske vozove. A slijedi ponovni angažman mojih rođaka u izbornim komisijama da opet prave listiće nevažećim i još zarade u borbi protiv neprijatelja. E, kad se samo sjetim kako su prikupili preko 4% nevažećih listića na izborima 2014. Dižemo ljestvicu na 5% za izbore 2018. Do nove pobjede, mili mi predsjednika. Ostajte dobro, zdravo i raspoloženo.